ovakve situacije otvaraju ljudska srca. Ja sam isto to vidio u slučajevima kad se dogodi nekakva smrt ili negdje u obitelji i odmah se ljudska srca počnu otvarati. Dok je sve dobro, ljudi se u svojoj sigurnosti zatvore i kao da ne trebaju Boga, ali kad se počne trest, onda se počnemo hvatati. Ok. Se sjećate kad je Saša zadnji put propovijedao da je rekao da je jedan naš brat, pastor, da je 10 puta govorio o jednom retku, iznova ponavljao, pa su ga pitali zašto, zato što želim da nešto ljudima sjedne, da ne samo da jednom čujemo, neke stvari trebamo čuti više puta i ona poznata da je ponavljanje majka znanja. Ja vjerujem da ta poznata izreka stoji. I ja bih htio danas zapravo ponoviti ono što je Saša rekao. Naravno, ja ću to malo napraviti iz svog nekog ugla, a s tim sam isto potaknut sam na to zbog toga što mi smo imali u četvrtak prvu kućnu grupu ovdje i zaista, meni je bilo super. Ja ne znam kako je bilo drugima, ali sam doživio ono što smo stalno govorili, kad se nešto propovjeda, pa da mi onda preživači to na kućnim grupama pomalo preživamo, kako zaista to onda sjeda, kako se to znanje Božje riječi dublje ukorjenjuje. Tako da bi ja nešto o tome isto rekao. Tako da tekst je isti, Djela 2, 42 do 46, da ga još jednom pročitam. Kaže, znači nakon te Petrove propovjedi na Pentekosti i svega što se dogodilo, ljudi koji su se tamo krstili, da je zajednica, da su oni bili postojani u apostolskoj nauci, zajedničkom životu, lomljenju kruha i u molitvama. Strah spopade svakoga jer su apostoli činili mnoge čudesne znakove. Svi koji prigrliše vjeru držahu se zajedno i sve im bjaše zajedničko. Prodavali bi pokretna i nepokretna dobra i to bi dijelili svakomu prema njegovoj potrebi. Kao što su se svaki dan postojano bili u hramu, tako su po kućama lomili kruh i zajedno uzimali hranu vesela i priprosta srca. Hvalili su Boga i zato uživali naklonost svega naroda, a Gospodin je svaki dan pripajao crkvi one koji se spasavahu. Evo, još jednom poznati dio tog izvještaja, tog teksta. I ja bi opet počeo sa prvom stvari koja kaže apostolski nauk. Apostolski nauk, Saša je prošli put dobro govorio o tome u smislu da apostolski nauk u tom periodu kad ga ovdje Biblija spominje u počecima crkve, kad je crkva rođena i tek krenula, nije bio nekakav sustavna sistematska teologija koju mi danas poznajemo kao rezultat povijesnog razvoja. Znači nije se radilo o nekakvom setu vjerovanja ili vjerovanju zajednice kao što mi danas imamo, pa da na taj način možemo govoriti o apostolskom vjerovanju. Da bi dublje razumjeli što apostolsko vjerovanje ili apostolski nauk je ovdje bio, trebamo razumjeti kulturu u kojoj su oni živjeli. I ja bih htio reći dvije stvari o toj kulturi. Znači, prva stvar, kultura u kojoj su oni živjeli nije poznavala ovoliku količinu pismenih materijala koji mi danas imamo. Znači, ono što je tad bilo, to se slažu svi povjesničari, to možemo vidjeti, znači, pisana riječ je bila luksuz koji su si mogli priuštiti iznimno bogati ljudi ili vjerske ustanove poput sinagoga u Izraelu, u židovskoj zemlji. Znači, pisalo se u to vrijeme na skupocjenim materijalima koji su bili sastavljeni od kože, koji su bili sastavljeni u onim svicima. Znači, to pismena riječ i dostupnost pismene riječi nije bila ovakva kakva je danas. Znači, to je kultura u kojoj je Isus djelovao i u kojoj je počela rana crkva. Zbog toga su Židovi imali u tim svojim rabinskim školama pristup takozvanog memoriziranja Starog zavjeta, Tanak. Njihov Stari zavjet se zove Tanak, Tora, Nevim, Ketuvim, Tanak, skraćeno. Memoriziranje pisma i dječaci koji bi prošli bar micvu ili muški obred sa 12 godina kad su se smatrali nakon toga bar micva, znači sin zakona, odgovoran sam za sebe pred Bogom već sa 12 godina, djevojke sa 13 godina, znači neko danas da se
period produžio prvo na 18, sad ne znam kad smatramo više mlade ljude odgovornima, već i poslije fakulteta ih smatramo, ne? Ali tad su jako rano ulazili. Evo, samo čisto usporedba. Znači, dječak sa 12 godina bi u sinagogi morao stati pred svima, pročitati nešto iz Tore i podijeliti nešto o tome. Znači, on je već bio u ulozi u kojoj sad mi ovdje nekad stojimo kad dijelimo. I u tom periodu vidimo Isusa kak je ostao u hramu i kako on poučava učitelje zakona sa 12 godina. Rekli bi dijete, a šta sve ima za dat. I zbog toga su u tim školama oni imali jedan razvijen sustav gdje su oni učili napamet Sveto pismo Starog Zavjeta. I mi nismo možda ni svjesni kojih kapaciteta ima naš mozak, ali to vam je išlo do tih razina da su neki znali cijeli Stari Zavjet napamet. Zaista, znači postojala su 3 stupnja, ja sad ne znam na pamet koji stupanj je to edukacije i razvoja bio u njihovim školama, ali onaj najviši stupanj iz kojeg su se uzimali učenici za rabine, oni su memorizirali na pamet sve. Kužite? I kad je došao Isus, vi znate da su Isusa zvali rabi. Znači, taj model učeništva je on primijenio na svoje učenike. I kad pričamo o apostolskom nauku, to je nešto što su oni imali u sebi, što su oni nosili u sebi. To je bilo memorizirano u njima. Oni su Isusa slušali, oni su ga gledali, oni su s njim provodili vrijeme 3 godine i oni su to upili u sebe i zbog toga je apostolski nauk u kojem su oni bili postojani ovdje bio usmena predaja. Prvo je bio usmena predaja, prepričavalo se ono što je Isus naučavao i ono što je radio. S vremenom, kad su se pojavile prve hereze u kršćanstvu, oni su skužili, rana crkva je skužila, mi imamo potrebu zapisati apostolski nauk i onda su ga zapisali u obliku evanđelja. I kasnije Pavao piše poslanice i djela apostolskih. Znači, apostolski nauk su evanđelja, je Novi Zavjet. On nije sistematiziran, mi iz toga na kraju izvučemo sistematsku teologiju, pa onda sistematiziramo točke vjerovanja, teme vjerovanja, ali tad to nije tak bilo. Nego su oni to morali zapisati jer su se počele pojavljivati razne nekakve priče, legende o Isusu, nešto da je on rekao što uopće nije rekao. I u toj šumi informacija, mi sad moramo staviti na papir, čisto da se apostolski nauk ne kontaminira, da se ne zagadi. Ne? I sastavni dio apostolskog nauka, ovog koje ovdje imamo, nije bila samo teorija. Ako okrenete početak knjige Djela apostolskih, već na samom prvom retku, Luka piše Teofilu ovako: u svojoj prvoj knjizi Teofile iznio sam sve što je Isus činio i učio. Činio i učio. Teorija i praksa. Apostolski nauk je imao oba dvije komponente. I mi smo na kućnoj grupi u četvrtak pričali u čemu su oni bili privilegirani za razliku od nas danas da su apostolski nauk mogli na taj način poznavati. Bili su privilegirani u tome što su slušali Isusa i što su ga gledali. Slušali su teoriju, slušali su nauk, a gledali su praksu. I to je cjelokupni apostolski nauk. I to je nešto što je, znači oni su imali tu privilegiju da ga mogu vidjeti. I u apostolskom nauku, u učeništvu je užasno važan, to je sad kažem opet proizlazi iz tog židovskog modela, za razliku od grčko-rimskog modela koji je Pavao recimo susreo u Grčkoj kad je evangelizirao, gdje je on naišao na razne filozofske škole, stoici i tak dalje, koji su uglavnom prakticirali samo teoriju. Uglavnom su prakticirali ex katedra učenje, ne? A ovdje je bio princip teorija i praksa. Zato kažem, to proizlazi iz tog, apostolski nauk proizlazi iz tog jednog iz židovskog konteksta. I užasno je važno za shvatiti
glavnu stvar u tom apostolskom nauku, u tom sistemu učeništva, a to je imati model, imati primjer, imati uzor. Evo, čisto za usporedbu, kad je neko stolar, ili kad čovjek ide za stolara, on može imati teorijski dio u kojem njemu majstor stolar objasni kako se sastavlja nekakav ormarić, nekakav stol, nekakva stolica, i on mu može do najsitnijih detalja to ispričati. Ali onda u jednom trenutku učenik pređe na dio prakse, gdje onda on tog učitelja, tog majstora koji mu je govorio teoriju, vidi na djelu kako ovaj to radi. Znači, poanta u tom učeništvu je kako ono što učitelj uči stavlja u praksu. Znači, on ga mora vidjeti. To je učenje jednim potpuno drugim osjetilom. To nije učenje sluhom, ko što mi sad imamo, nego je to učenje gledanjem. Znači, i danas sve više, čak suvremeno vrijeme, u ovo naše vrijeme, ovi radnici u školama i tak dalje, uočavaju sve veću potrebu za tim da se uvedu nove metode učenja, da nije sve samo osnovano da učenici sjede i slušaju, nego da se uključe njihova druga osjetila. Još jedna usporedba da vam kažem, recimo za primjer, koju sam ja čuo, taj židovski model učeništva. Kad bi rabin došao u novu grupu učenika, on bi uzeo teglicu meda. I onda bi, jeste čuli kad za to? Ko je čuo? Ako niste, bit će dobro. Ti si čuo, jel? I onda bi teglicu meda, ne bi ništa rekao. Šutio bi i sam bi rekao, evo teglica meda, svako nek umoči prst i nek stavi med na jezik, nek to prođe po cijeloj učionici, ne? Po toj grupi učenika, i to bi prošlo, i on bi stavio teglicu tu i rekao, zapamtite taj okus jer je Božja riječ takva. I to je metoda s kojom se čovjeku ureže jednom za uvijek. Znači, ti možeš pričati 10 sati kakva je Božja riječ, ali on kroz ovo naučio točno kakva je ona. Znaš kakva je Božja riječ? Isti efekt kad sam stavio onaj slatki med, takav efekt Božja riječ ima u mojoj duši. Ne? Znači, to je nešto što, ajmo reći, malo revolucionarno za edukacijski sistem zapada, ali to tak funkcionira. I model učeništva je u kršćanstvu je Isus Krist. Znači, nijedan drugi čovjek nego Isus Krist. Mi se suobličavamo Kristu. On je model. Međutim, mi danas imamo jedan mali problem. Mi ga ne možemo vidjeti onako kako su ga oni vidjeli. Jel' tako? To nam je, danas nama je to prepreka. Zbog čega? Zato što mi možemo čitati i prepričavati i propovijedati i učiti i govoriti njegovu riječ i primamo jako puno teorije, ali imamo manjak, zakinuti smo za model, zakinuti smo za praksu. Jer nemamo, ja sad ne govorim da mi, kako bih rekao, da mi trebamo kopirati kulturu onog vremena, ali to je potpuno nemoguće. To je zaista nemoguće. Oni su imali preduvjete da mogu tak živjeti. Znači, ti ljudi su s njim živjeli 3 godine i gledali ga. I kad su gledali, ono što gledaš, to postaješ. Postajali su sve sličniji njemu. Ima jedna sad serija kršćanska koja, prva sezona je izišla, zove se The Chosen. Napravljena je preko aplikacije na mobitelu, može se skinuti, može se pogledati. U toj seriji razgovaraju Petar i Andrija, 2 brata. I Andrija sav onak zabrinut, pita Petra, ja znaš šta, pozvao nas je, ali ja ne znam kako ćemo mi to, on je nas pozvao, on je Mesija, mi to znamo, mi smo svi, ali kako ćemo mi napraviti to što on traži od nas, ne? I Petar ga onak pogleda i kaže, jel se sjećaš kad nas je otac učio ribarenju? Kaže pa nije nas učio. Kaže mu upravo to. Nije nas učio, on je radio,
a nas je pustio da gledamo i onda smo mi to usvajali i onda smo morali raditi sami svoje pogreške dok mi to nismo svladali zanat. I ja gledam tu i mislim si, to je to. To je stvar za koju vjerujem da kao sastojak, koji element fali nama danas da bi bili crkva u onom smislu u kojem kad čitamo djela apostolska pa wow, znaš, imaš efekt kako su oni živjeli, a kako mi danas. Ok, sad sam da se malo nađem u svojim. Ok, ovo sam rekao. Ovakva vrsta učeništva zahtjeva da onaj ko poučava, da on i pokaže ono što poučava. I to je ogroman izazov za one koji stoje u tim ulogama. To je jako zahtjevno. Kad je Isus govorio u Mateovom evanđelju je zapisano 11. poglavlje 29. redak, znate onaj njegov spasiteljski zov, dođite k meni svi umorni i opterećeni i ja ću vas okrenuti. Šta je rekao tamo? Učite od mene jer sam krotka i ponizna srca. Znači nije toliko naglasak na šta da oni uče, nego od koga oni uče. Kakav je taj od kojeg uče? Kaže, učite od mene jer sam krotka i ponizna srca, jer će kroz takvu vrstu učeništva oni nasljedovati ne znanje. Oni neće primiti samo od njega znanje, nego će primiti ono tko on je. Karakter, tako je. Primit će njegov karakter. Kroz ono što on čini, oni će vidjeti cijelokupni njegov život. Imaće uvid kako on živi to što propovijeda. Jer mi na kraju u Isusu Kristu vidimo da sve što je on propovjedao je odživio. On je rekao ljubi Boga, ljubi bližnjeg kao 2 zapovjedi i onda na tome nije stao, nego je to i odživio. Na kraju umrjevši na križu i pokazao savršenu ljubav. Pokazao kako se ljubi Boga i kako se ljubi bližnjeg. Pričali smo na grupi u četvrtak, to mi je bio super moment, Marijeta je to spomenula, kako je rana crkva imala ogromnu darežljivost. Od koga su oni vidjeli tu darežljivost? Od koga su oni to naslijedili? Od Isusa. Oni su vidjeli kako se Isus ponaša prema siromašnima, kako Isus mari za potrebe ovoga, kako Isus mari. I to su vidjeli i to su postali. I oni su prva generacija, to su nasljedovali od njega. Znači, u tom modelu učeništva je užasno važno ono što neko daje, i pod tim ne mislim teorijsko znanje, nego ko on je i kakav on je. Jer ako čovjek ohola srca uči nekoga, nešto, taj neko će možda naučiti znanje, ali kakvog će srca biti? Jel se mogu ubrati sa trnja smokve? Znači, on će biti, postajat će onakav kakav je njegov učitelj. I ja sam vam kroz vrijeme skužio, ja ne dozvoljavam da me puno ljudi uči. To se možda čini malo i stresam to sa sebe, ali mi je izuzetno važno da onaj koji mene uči ili od koga ja, da to ima. Da vidim kako ima srce, ne šta on zna. Znači, bolji je onaj koji manje zna, a ima srce s kojim onda to što zna prenosi pa ti daje i krotkost i poniznost i učitelj ljubavi, praktično ti pokazuje to, nego neko ko ima ogromnu količinu znanja, a nema ti zadat to s čim ćeš ti to znanje odživjeti. I onda nastane ko nekakav čudan oblik učeništva. Znači, kroz ono što kad je Isus rekao učite od mene jer sam krotka i ponizna srca, on je nas pozvao na krotko i ponizno srce u nasljedovanju njega. Jer učeništvo je model s kojim neko nešto daje, a neko prima. To je davanje i primanje. To je davanje života i primanje života. I vrlo često sam čuo kako ljudi znaju reći ovaj jako liči na ovog, ovaj vjernik jako liči na ovog pastora, na svog pastora. Zato što promatra i šta promatra to postaje. I onda to izgleda kao kopira ga. I onda to izgleda jako čudno. Jel da? Nekad zna izgledati jako čudno.
Ali zapravo nije čudno. Jer kaže Sveto pismo kad su apostoli stajali pred velikim vijećem da su u njima oni prepoznali Isusove pratioce. Zato su ih nazvali, evo to mi sad bila iduća riječ. Zato su ih nazvali kršćanima. Kršćanin ne znači kršten. Kršćanin znači kao Krist, kao Isus. I Božja riječ kaže da smo mi pozvani da onako kako je on živio, da tako i mi moramo živjeti. To znači u praktičnim stvarima. Živjeti kao on. I idem sad na ključno pitanje. Da li mi zaista ne vidimo Isusa? Da li mi zaista smo lišeni toga da mi samo moramo ostati na ušima, a da ne vidimo? Biblija govori o jednoj sposobnosti nanovorođenog vjernika koje se zove duhovni vid. Poslanica Efežanima, prvo poglavlje, 18. redak. Pavao u svojoj molitvi za vjerne kaže da im Bog, Otac Gospodina našeg Isusa Krista, Otac slave dadne duha mudrosti i otkrivenja da ga potpuno upoznaju, da vam dadne što? Prosvjetljene oči vašeg srca. Prosvjetljene oči vašeg srca. Sam čisto za potvrdu ovoga što tvrdim, u Isusu Ivanovom evanđelju u 3. poglavlju u razgovoru s Nikodemom, Nikodemu kaže da onaj koji se ne rodi nanovo odozgo ne može vidjeti kraljevstvo Božje. Što znači da onaj koji se rodi nanovo odozgo, da ga može vidjeti. Iako je kraljevstvo Božje duhovna stvar i duhovni aspekt, nanovo rođeni vjernik ga može vidjeti. Sposobnost duhovnog vida. Ja sam to nazvao sposobnost duhovnog vida. I po onome što ja mogu vidjeti iz pisma, dva su načina na koji čovjek duhovno može vidjeti Isusa. Prvi i osnovni po meni način je kad čitaš Božju riječ, ne samo da slušaš šta je on naučao, nego doslovno možeš vidjeti šta je činio. Jer ti čitaš o njegovim riječima i o njegovim djelima. Znači, možemo ga vidjeti po Duhu Svetom, po objavi Duha Svetog, čitajući Sveto pismo. To je, ja mislim, prvi i osnovni način gdje mi možemo vidjeti kak je on stvari radio i iako ne vidimo do sitnih detalja. Evo, uzet ću za primjer molitve za bolesne. Znači, Isus ne poučava puno u evanđeljima kako se treba moliti za bolesne, kako sad ti on sam kaže polažite ruke i bolesni će ozdravljati. I mi sad to ne vidimo je li on došao pa je položio ruku ovak ili ovak, ali vidimo da je on to činio. I ako se mi u tome sa vjerom pokrenemo, isto ko u ovoj seriji kad su Petar i Andrija pričali, mi ćemo možda činiti neke pogreške, ali ćemo se pokrenuti u praksi i na kraju će se stvari početi dešavati. I onda ćemo imati i teoriju i praksu. Sad sam uzeo molitvu za bolesne samo kao primjer, ali mislim da se to tiče svega. Znači, prvi način za koji ja vjerujem je da Krista vidimo ga u Svetom pismu. Pismo ga portretira, pismo ga slika, pismo ga opisuje u akciji. Recimo, ja sam to primijetio kad čitam evanđelja, pogotovo Markovo evanđelje. Markovo evanđelje je evanđelje akcije. U njemu sve stvari idu vrlo brzo, sve je puno iscjeljivanja, sve je puno iscjeljivanja demona, sve je puno onoga što je Krist činio. Ima i nauka, ali ne toliko kao djela koje je on činio. Drugi način, samo da nađem di sam. I ovo je malo, ovo nek mi Bog da sad malo mudrosti da dobro ovo kažem. Drugi način je promatranjem djelovanja Duha Svetog po zrelijim vjernicima. Ne promatranje djelovanja Duha Svetog u nekakvom mističnom stanju. Iako ja vjerujem da mi možemo primati od Duha Svetog i vizije i snove i ovakve i takvu vrstu vodstva. Nego po crkvi, po zrelijim vjernicima. I kao potvrdu tome uzet ću Pavlovu izjavu iz njegovih poslanica kad je rekao nasljedujte mene kao što ja nasljedujem Krista.
To ne znači da je on pozvao učenike da kopiraju Pavla, nego to znači da u onoj mjeri u kojoj je Pavao dozvolio sebi biti preoblikovan Kristom, da u toj mjeri oni vide Krista u njemu i nasljeduju Krista. Znači, Pavao pokazuje, u tom svemu pokazuje Isus Krist je model i dalje. Nisam ja model, iako po meni njega možete vidjeti. Znači, zato kažem po zrelijim vjernicima, jer u mjeri u kojoj je Isus nekoga preoblikovao, u toj mjeri se Isus može vidjeti u tom bratu ili sestri. Po Duhu Svetom se Isus u tom bratu ili sestri može vidjeti, jer Isus živi u vama. Isus živi u crkvi, Isus živi u nama. I mi ga možemo vidjeti. Jednom mi je, vjerujem da mi je jednom Duh Sveti rekao ovak jednu rečenicu. Kad mi je ovo počeo objavljivati, otkrivati. Prestani pričat i počni gledat. Ili prestani pričat i slušat i počni gledat. Počni promatrat. Jer mi je puno stvari promaklo gdje me je Bog htio naučiti određene stvari, zato što nisam bio ispravno kalibriran. Nisam imao otvorene oči da vidim, da promotrim Božje djelovanje. Jer njegov nauk, teoriju slušamo, ali njegovo djelovanje, ono što Isus danas čini na licu zemlje, to moramo vidjeti. To moramo vidjeti da bi se u tome pokrenuli. A kao crkva smo pozvani nasljedovati i teoriju i praksu. To je apostolski nauk. Znači, da li je Isus s nama danas? Je. Druga stvar odmah koja kaže apostolski nauk, zajednički život. Mi imamo tu privilegiju da smo stalno s njim. Kužite? Zajednički život sa Kristom po Duhu Svetom je naša privilegija. Znači, mi ga imamo. Mi ga nemamo da ga fizički vidimo. Ali oni su ga fizički vidjeli određeni period vremena, onda kasnije morali nastaviti funkcionirati da ga vide i kad je uskrsnuo i otišao na nebo i poslao Duha Svetog. I Duh Sveti im je pokazivao i otkrivao im je djela koja trebaju činiti. Znači, iako se nalazimo u situaciji da imamo taj jaz vremena između one kulture i nas danas, ipak imamo mogućnost ga vidjeti. Jer pismo kaže da nanovorođeni vjernik ima tu sposobnost da vidi djela Božja. Jer Bog je unaprijed pripremio, Bog nas je spasio i unaprijed pripremio djela ljubavi u kojima trebamo živjeti. Ne riječi, nego djela. Ako ja dođem ovdje i kažem, recimo, izjavu: muževi, ljubite svoje žene kao što je Krist ljubio crkvu. I ako sam iz pozicije nekakvog učitelja to rekao, onda bi vi morali vidjeti na koji način ja to radim. Jer inače ne morate me nasljedovati dok to ne vidite. Znači, to je ono što Isus kaže za farizeje i za učitelje zakona tadašnjeg vremena. Slušajte ono što vam kažu, kao dobre vam stvari govore, ali se nemojte ravnati po njihovim djelima, jer govore, a ne čine. I ja znam da je ja ovo dok govorim, ja sam svjestan svojih slabosti i mana u tome. Znači, ja sam svjestan da ja nekad skrenem u to, da nekad nekim drugim ljudima govorim nešto što sam nisam stavio u praksu. I to moram promijeniti. To se mora dogoditi. Pavao kaže u poslanici Korinčanima da je on sve stvari koje poučava primijenio na sebe i na Apolona, da oni nauče na njima šta znači ono što piše, što stoji pisano. Jer naš izazov je kako? Ja mislim da naš izazov crkve u ovim vremenima nije toliko što mi vjerujemo. Znači, mi smo nauk izdefinirali u jako preciznim. Sad kad kažem mi, ne mislim samo na nas ovdje Agape, nego kršćansku crkvu kroz povijest. Na jako preciznim nivoima, na atomskim razinama smo to uspjeli. Ali kako? Nam je izazov.
Primjena. Kako? Odgovor na pitanje ne što mi vjerujemo, nego kako mi to što vjerujemo živimo. A to je srž, i to je ujedno i srž Isusovog velikog naloga, poslanja. Jer on je rekao svojim apostolima, ne idite kak je rekao? Idite po svem svijetu, učite ih da vrše sve što sam vam zapovjedio. Znači, opet učite ih da vrše sve što sam vam, učite ih i što sam vam, ali učite ih da vrše. Kako? Pružite im primjer. I mi kao crkva u ovom vremenu, mi smo primjer. Mi smo primjer ovom svijetu. Mi smo primjer unutar naše zajednice jedni drugima. Da oni koji se spašavaju, oni koji su mlađi u vjeri, da imaju primjere, da imaju modele, da imaju u kome vidjeti Isusa. I vjerujem da nam je to, kažem, izazov i da nam je to poziv u ovim vremenima. Pogotovo u ovim vremenima u kojima sad živimo. Jer svi živimo negdje u ovome svijetu i svi smo negdje sol ovome svijetu i svi smo negdje poslani i svi smo negdje primjer svijetu. Crkva je primjer svijetu kako se živi u Božjem kraljevstvu. Crkva je primjer svijetu kako će jednog dana izgledat stvari kad se Isus vrati na zemlju i kad kraljevstvo bude vidljivo ono kraljevstvo koje sad već je, kad u punini bude očitovano i vidljivo. To se u ovom vremenu sad u crkvi treba vidjeti, u nama. I to nas isteže, to nas poziva, to nas izaziva i to nas isteže. I vjerujem da nas treba dovesti u taj, brod se nagnuo ovdje, izravnati malo brod u smislu u praktičnom dijelu. Mi smo to isto pričali u četvrtak kad smo o tome razgovarali na kućnoj grupi. Tako da, evo, to bi bilo to. Neću ići sad dalje, znači nisam ni mislio proći kroz sve, ali sam imao sam strašan dojam da ovo moram s vama podijeliti i svratiti pažnju na taj jedan aspekt učeništva. I nek nam Bog pomogne svima da, ja vjerujem da ima primjera od kojih možemo vidjeti. Ali isto tako Bog nas je pozvao i da u nekim stvarima budemo pioniri, da u onim stvarima u kojima nam On direktno neke stvari pokaže, da ih mi sami svladamo. Ok, evo može molitva još na kraju. Oče, pomozi nam. Oče, hvala ti da nas nisi ostavio same, da si nam poslao branitelja, da si nam poslao tješitelja, Svetog Duha, da nas On uvodi u svu istinu, da nas uči svemu. Molim te, pomozi nam svladat taj praktični dio, pomozi nam vidjeti. Ja molim za ono što stoji pisano u tvojoj riječi, da nam ti daš prosvjetljene oči našeg srca, da uvidimo koliku nadu pruža tvoj poziv. Molim te da pokažeš, Oče, što braći i sestrama, nama svima, što je ono što mi trebamo činiti, da možemo vidjeti tebe u našim svakodnevnicama, da nam ne promiču situacije, da nam ne promiču stvari u koje si ti unaprijed pripremio, djela koja si unaprijed pripremio da u njima živimo, već da u njih možemo spremno ući. Bože, ja molim za odvažnost i hrabrost za iskoračit. Molim da svaka zastrašenost i ustrašenost, svaki okov bilo kakvog srama i stida u nama padne i da kao što otac svoje dijete uči hodat, da ti nas tako za ruku primiš i počneš nas učiti u ovim stvarima kao djecu, da hodamo i da se vježbamo i ako padamo da ustajemo i da možemo ići naprijed. Molim te da dođe do punine učeništva među nama u ovoj našoj zajednici i do očitovanja, Bože, tvoje crkve u punini kako si ju ti zamislio, kao zaručnicu koja nasljeduje svog zaručnika Krista. Hvala ti, Oče, u Isusovo ime. Amen. Evo, ja bih nešto još dodao.
po običaju, rekao bih već, a to je nekoliko stvari. Ovo, kad Davorin govorio o tome koliki je kapacitet naš zapravo da zapamtimo pismo. Ja sam u početku, kad sam počeo čitati Bibliju, sam jako puno toga pamtio. I bilo mi jako jednostavno, o čemu bi god razgovarao, ja bi imao neku poveznicu s onim gdje to negdje piše u pismu. I zapravo bi znao točno gdje to piše u pismu. Nekad sam znao samo da piše u gornjem lijevom uglu negdje. I onda bi listao dok ne nađem tu riječ. Ali zapravo mogu reći da znam prilično točno gdje razne stvari pišu u pismu. I sad evo dok Davorin ovo govori, recimo kaže ovo sa medom, znači postoje u izrekama točno tekst koji govori točno to. Jel tako? Znači, i sad, ko nije čitao izreke, ne zna to. Ili ko je možda jednom čitao izreke, možda nije zapamtio, ne? Ali zamislite koliko zapravo je bogatstvo kad čitaš pismo, pa ne, čak nije ni bitno da li ga razumiješ dok ga čitaš, nego da ga čitaš i iščitavaš zato da što više toga padne u tvoju dušu, ajmo reći tako, jel? I da se zapiše u ćelije neke. Jer upravo to nam pomaže da to možemo iskoristiti u datom trenutku. Dakle, ja recimo radim neki fizički posao, kao što znate, i onda si pustim za vrijeme dok to radim, pustim si audio Bibliju. I neko mi čita Bibliju čitao vrijeme dok ja radim. I ja kužim recimo da ja dok to slušam, ja ne slušam cijelo vrijeme aktivno šta se tamo, jer ja recimo nešto bušim, šerafim i tako. I sad dok ja bušim, ja ne čujem šta on priča, ali zapravo čitavo vrijeme slušam šta on priča. I ja u jednom danu preslušam pola Starog Zavjeta. Jer to toliko traje zapravo, jel? Znači, možete se ispunjati pismom na razne načine, ali ako se ne ispunjate pismom, onda nećete imati otkud povući informaciju. Kužite? Ako vam se desi da imate hard disk koji vam izgori, vi više nemate otkud to iščupati, jel? I kad Isus kaže učenicima u Ivanovom evanđelju 14., 15., 16. poglavlje, govori o Duhu Svetom i o tome kako će on poslati Duha Svetog i kako će Duh Sveti, šta će sve on raditi. Između ostaloga kaže da će Duh Sveti će vas podsjetiti sve što sam vam rekao. Jel' tako? Znači, kad Petar propovijeda ovo što mi danas pričamo i zadnji put, kad Petar propovijeda tu propovijed, on priča stvari koje je čuo, ali bez Duha Svetog ih nikako ne bi mogao ispričati. I nije ih znao ispričati prekjučer. Jel' tako? Međutim, kad je Duh Sveti došao, Duh Sveti ga je potaknuo i povukao je iz njegove riznice onoga svega što je čuo i pročitao, one informacije koje on rekao ljudima. I potvrdio to tim ljudima i ti ljudi su rekli šta da mi sad radimo i mi hoćemo to. Jel razumijete šta se događa? Dakle, šta Bog radi sa pismom? Ja vas sad zapravo, ako ne kužite možda, ja vas sad želim potaknuti da čitate Bibliju. Ako slučajno niste čitali. Ako slučajno neko ne čita baš. Ne? Danas mi je Daniela ujutro došla, ja nešto radim u kuhinji, ne čitam Bibliju, i ona mi dođe i kaže, gle šta sam pročitala, i počne mi pričati o Bibliji. I sad ona mene, priča, ja si mislim što navrla ženo, stalno o Bibliji nešto, ne? Ali znate zašto? Zato što je baš uzela čitat. I onda je skužila da je Biblija super. Kužite? Ja neću reći kad je ona zadnji put prije toga čitala, to nek vam ona kaže. Nemam pojma. Ne pratim te stvari. Ali vjerujem. Ali hoću reći, znači, kad samo krenete opet, recimo, oduševit ćete se, zato što je takvo pismo. Zato što je slatko kao med. Predivno je. I to je fenomenalno. I još par stvari htio reći. Znači, jedna stvar je, Davorin je rekao da ovi su prakticirali teoriju. Što ne može nikako biti. Ne? Znači, oni su samo teoretizirali, jel tako?
nisu prakticirali praksu, nego su, ali nebitno je to. To je ispravak kao načina. Ali sad bih vas molio, samo molim vas, ako možete pričekati još par sekundi, može? Odmah se vraćam. Samo malo. Znači, mi imamo tu vani kuverte koje služe zato da ako neko želi dati prilog u crkvi, onda može uzeti kuvertu, staviti svoj prilog, dati meni ili voditelju grupe ili nekome. Pa sad sam to napravio samo kao da vidite dijelo, ne samo da... Hvala Bogu. Haleluja. Marijeta želi...